Djelatnici Zavoda za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije danas su imali priliku ugostiti posebne goste. Čak 24 studentice sa sveučilišta u Đorđiji u Slavonski Brod su došle učiti o sustavu javnog zdravstva, radu službi Zavoda i njegovih djelatnika. No ovo nije prvi ovakav posjet. Suradnja traje već godinama. Došlo je do suradnje na način da smo mi bili zainteresirani što oni rade, a oni su bili zainteresirani što mi radimo. Zapravo nekakva situacija koja je svima odgovarala. Prvih godina te suradnje su dolazili samo na jedan dan, gdje je njihova veća grupa bila na jedan dan, mi bi održali predavanja i oni bi otišli. Sljedećih godina su taj boravak produžavali, tako da ova veća grupa sada će boraviti od danas do subote. I tijekom svog studijskog putovanja učiti. Profesori sa sveučilišta u Đorđiji već godinama dovode studente u Hrvatsku, a to planiraju i nastaviti činiti, iz kako navode jednostavnog razloga. Ovakvi programi su nevjerojatno korisni za studente, mijenjaju im pogled na svijet, omogućuju da na drugačiji način dožive druge kulture, nove načine razmišljanja i rada. Svake godine mi barem nekoliko studenata kaže da im je ovo iskustvo promijenilo život. Svrhu putovanja opravdali su već prvi dojmovi. Tek smo stigle u Slavonski Brod i još se privikavamo, ali do sada je sve bilo prekrasno. Svi su nas dočekali raširenih ruku. A pred njima je još mnogo toga. Danas su slušale predavanje o organizaciji i radu Zavoda za javno zdravstvo, a već sutra ih očekuju novi izazovi. Sutra idemo na prezentacije na kojima ćemo više čuti o problemima romske zajednice. Ići ćemo u Vukovarsku bolnicu, a posjetiti i Kutjevo, gdje ćemo imati priliku kušati vino, što će za ove studentice biti posebno iskustvo, jer se u Americi alkohol ne smije piti do 21. godine. Razlike između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske su velike kada je i zdravstvo u pitanju. Većina ovih studentica slaže se u jednom. U Hrvatskoj je zdravstveno osiguranje dostupno svima i mislim da bi se Sjedinjene Američke Države trebale ugledati na vaš primjer. S tim se slaže i Julie, koja u Slavonskom Brodu ostaje čak 3 tjedna, kako bi iz prve ruke naučila više o funkcioniranju zdravstva na ovom području. Zdravstveni sustav u Americi poprilično je kompliciran. Dijelom je privatiziran, a dijelom pod kontrolom države, dok je ovdje zdravstvena zaštita više manje dostupna svima, a i liječnici su vam odlični. Cilj je jasan. Razmjena iskustva i učenje na temelju dobrih primjera. Iz Zavoda za javno zdravstvo ističu, u Slavonskom Brodu ih itekako imamo. U Hrvatskoj, kada je riječ o zdravstvenom sustavu, kada je riječ recimo ovim nacionalnim programima ranog otkrivanja raka dojke, debelog crijeva, odnosno raka grlića maternice, to su izuzetno dobre stvari koje su i oni na nekakav način akceptirali, a također postoji i program Živjeti zdravo, pa recimo u subotu imate jednu inačicu ili jedan dio tog programa volonteri u parku koji će se održati, to je bilo na hodanjem do zdravlja, podsjetit ću vas na nekoliko akcija. To su zapravo javnozdravstvene akcije koje u značajnoj mjeri utječu na prevenciju od kroničnih nezaraznih bolesti. Više o svemu tome ove će studentice naučiti tijekom svog posjeta, a nova saznanja i iskustva sigurno će podijeliti sa svojim kolegama po povratku na sveučilište u Đorđiju.